E, dragi moj ših ostavljen sam od strane oca dok sam još dok se još nisam ni rodio naravno ostavio je majku i tako dalje pitanje jedno malo duže gdje je otac ostavio ženu i dijete sa ženom čak u datom momentu je tražio analizu dnk kao da se utvrdi da li je to njegovo dijete i sada jednostavno opet ono standardno klasično pitanje imam li ja kao dijete prema njemu e, obavezu da mu činim dobročinstvo mi uvijek kažemo, svako će za sebe polagati račune. To je naš otac i mi se njega ne možemo odreći nikako. Tamam da je nemusliman, tamam da je najveći kriminalac, tamam da je najveći, da kažemo, pokvarenjak, on je naš otac. I mi imamo svoje obaveze prema njemu. On ima svoje obaveze prema nama. I on će odgovarati za svoje obaveze koje je imao prema nama, da li ih je ispunio. A mi ćemo odgovarati za svoje obaveze prema njemu. Svakako da nije ista, ajde da kažemo, e, emotivna veza između djeteta koji odrasta pored oca, voli ga, uživa u njegovom dobročinstvu, sa njim se druži i veza između djeteta koji možda tvog svog oca nije nikada ni vidjelo, ali bez obzira ostaje obaveza s aspekta vjeri iz aspekta na kraju krajeva i moralnosti da tom čovjeku kažemo vidi ti znaš šta si uradio znaš da si ostavio od nisi nikada financirao dijete ali ja kao vjernik i dalje ti si moj otac i ne mogu te se odreći ja imam obavezu prema tebi ja ne želim da zakažem u svojim obavezama prema tebi to što si ti zakazao prema meni na sudnjem danu ćeš polagati račun gospodaru pa kako se snađeš tako da znači bez obzira što neko od roditelja majka ili otac zakaži u e, davanju prava prema djeci Djeca treba da ispuštuju svoje obaveze prema roditeljima. E sada, nekada će to biti kontakt, nekada će biti poziv, nekada će biti neko kraće sjelo, nekada će biti e, obilazak. U granicama mogućnosti insan treba da se trudi da čini dobročinstvo svojim roditeljima.